Nakon što se prije manje od 15 dana u Patkovači na obodnom kanalu utopio 11-godišnji dječak, za vikend se na rijeci Drini dogodila dvostruka tragedija. Dvije djevojčice od po 14 i 15 godina utopile su se u nedjelju na dijelu rijeke kod Pavlović mosta. Pored toga, Sultan Suljić, koji je pokušao da spasi djevojčice, umalo se i sam utopio, ali spasili su ga prisutni na kupalištu. Prema navodima očevidaca, djevojčice nisu znale da plivaju, a na Drinu su došle sa rodbinom. Pa bili smo došli da se roštilja ovdje i da se malo djeca kupaju i to. Dok smo mi počeli vam da pravimo roštilj, djeca su vam došli do ove vode i ovako je uhvatila na matice i ovako povukla u vodu. Da, krenuo sam da spasim oboje, ali nisam mogao. Hoću ja da se udavim. Ja sam bio tam da se kupam gdje ona obala. I kad čujem djeca plaću, pomažu, neka buka, ja se okrenu kaže djeca se udavu. Ja dok sam trčao od udar da ispašavam, nisam mogao, da sam stigao do nje, oni su potunili doli. Ja sam za nje ronio, to nisam mogao i naći. Ja se počeo daviti, jedan momak skače u vodu i pružio mi ruku i spasio mi. Beživotna tijela bijeljinskih djevojčica izvučena su iz vode u 15 časova i 30 minuta, saopšteno iz Centra javne bezbjednosti Bijeljina. Tijela djevojčica su pronašli i izvukli iz rijeke ronioci ronilačkih klubova Nautilus i TRB iz Bijeljine. Bato Gajić, predsjednik ronilačkog kluba TRB, rekao je za našu televiziju da u Sembiri ne postoje uređena kupališta, te da stanovništvo treba da bude veoma oprezno. Rečeno je dvije djevojčice da su pod vodom, otišli smo tam potražili, uspjeli smo naći. Mislim, srećom nije bilo u živom toku Drine, jer Drina zna odnijeti tijelo, pa onda posle potraga traje mjesecima, ako što se dešavalo već slučajeva, da se čak i da se nikad i ne nađe. U principu, ljetni period vrućine u Bijeljini generalno ne postoji ni jedna uređena, ni plaža, ni kupalište, sem ovih bazena, Dvorovi, Crnja Lovo. Znači, nema mjesta negdje gdje postoji plaža, gdje je obezbijeđeno i što se tiče spasilačke službe i ostalo. Onda svi se kupaju, da ne kažem, na nekim divljim vodama. Mislim, rijeka Drina generalno nije za kupanje, mada i ovo jučer što se desilo, to je onaj mirniji dio, nije glavni tok Drine, to je neka otoka Šljuna gdje je Kopan. Međutim, u principu sva, da kažem, bijeljinska kupališta su takva neuređena. Gajić je dodao i da Bijeljina ne posjeduje ronilačku ekipu koja je specijalno zadužena za ovakve situacije, ali da se ronioci iz bijeljinskih klubova uvijek odazovu pozivu građana, iako im to nije obaveza. Sistemski nije riješeno. Mi u Bijeljini trenutno imamo 3 ili 4 ronilačka kluba, ali sve se svodi na dobrovoljno, na volontersko, na druženje, isključivo dobrovoljno, znači jer smo mi svi u principu sportisti, rekreativci, znači nismo, ima nešto klubova što je na budžetu, ali to je na budžetu za sport. Konkretno naš klub nije ni na kakvom budžetu, ni na republičkom, ni na opštinskom, znači mi klubske aktivnosti finansiramo isključivo vlastitim sredstvima, dobrovoljno i tako i na ove situacije, znači izađemo sa vlastitom opremom i u principu mi ne tražimo niko da nam pomaže za ove situacije, ali mi smo ti koji pružaju pomoć, znači neko i tražimo pomoć, što se tih stvari, isključivo je dobrovoljno i nažalost to kod nas nije rješeno, to u svijetu uglavnom se rješava kroz neke vatrogasne službe policijske. U Republici Srpskoj, koliko ja znam, u specijalnoj policiji u Banja Luci postoji odjeljenje ronilaca, međutim onda dok dođu iz Banja Luke to je već 2 dana. Znači, a ovdje za ove situacije uglavnom zovnu nas i to je sad stvar neke dobre volje. Iz ronilačkog kluba TRB još jednom su apelovali na pojačan oprez.